Budi uz mene. Nauči me kuda, kamo, kako. Pokaži mi zašto. Vodi me srcem, ljubavlju štiti me. Daj mi slobodu da letim, sletim, opet uzletim. Prati me, motri me, voli me. Zaustavljaj me. Dragi moji, kao što vidite, ja sam vam sada pročitala jedne stihove, moje stihove. Uz ovu kartu Anđeo ljubavi. Ponukla me jedna ljubavna priča. Kao što ovi stihovi govore o jednoj ljubavi, bezuvjetnoj ljubavi, a mnogi se pitaju kakve su to bezuvjetne ljubavi, da li uopće možemo bezuvjetno voljeti. Možemo. Možemo učiti bezuvjetno voljeti. Malo je bezuvjetnih ljubava. Bezuvjetna ljubav je bez očekivanja. Međutim, kad pričamo o bezuvjetnim ljubavima, onda shvatimo da su to prekrasne ljubavne priče. To su predivne veze. Veze gdje je ljubav bez ograničenja. Kada se sretnu dvije osobe i kada se upoznaju, jednostavno odluče biti skupa i kroz taj odnos uče i stvaraju. Nevjerojatno kada dođe jednog dana do kraja i kad počne se rasturati taj odnos, ne osjeća se da tu nema ljubavi, nego jednostavno kao da dvije osobe žele ići tražiti sebe. I onda, kad se vrati ta ljubavna priča unazad, vidi se da je ona imala jednu svrhu, da su to dvije srodne duše koje su se srele i koje su rasle jedna uz drugu. Nevjerojatno kako se može tek onda shvatiti da je svatko uspio pronaći sebe. Jedan partner znači može tako ići nekom svom cilju, nekoj svojoj misiji, ostvariti neke svoje želje uz potporu onog drugog partnera. Taj drugi partner, tražeći sebe, doživi takve promjene u životu o kojima vjerojatno nikada se nije razmišljalo na jedan takav način da može krenuti životni put. I jednostavno te dvije duše ne da se ne vole, nego se samo počnu udaljavati. Dolazi do jednog shvaćanja da svatko treba ići na neku svoju stranu, individualno, sam posebno. Da li će sresti neke svoje istosrodne duše ili neke ljubavne veze, dobre prijatelje, gdje će nastaviti graditi neku svoju misiju dalje. Oni to ne znaju u tom momentu, u tom trenutku, zašto se sve to dešava, ali kroz ljubavnu, zajedničku ljubavnu priču se shvati da su u stvari naučili jako puno iz tog zajedničkog života, zajedničke veze. Kao što sam pročitala u ovim stihovima, budi uz mene. Nisu ni svjesni partneri koliko su jedno uz drugo. Čak i kad se razdvajaju, to su te srodne duše koje su se srele s razlogom i trebale su se sresti. Nauči me kuda, kako, kamo,
Kako? Znači, ne možemo sami, idemo i uz nečiju podršku nekoga ko nas bez straha voli, jer roditelji obično uvijek imaju nekakav strah kada dijete kreće nekim novim izazovima, pogotovo ako to nije u nekakvim normalnim standardima, ako odskače od nekakvih predrasuda. I onda se pojavi partner, znači ljubavni partner koji nas voli, nesebično voli i bez straha nas podržava. I mi učimo. Ali i taj drugi partner isto uči, dobije tu slobodu da raste, da se pokrene iz nekih ustaljenih navika. Pokaži mi zašto, što to znači. Znači, da jednostavno kroz tu podršku mi shvatimo zašto nam se sve to dešava, zašto se sastajemo, a jednog dana ćemo isto znati zašto se rastajemo. Vodi me srcem, ljubavlju štiti me, daj mi slobodu da letim, sletim, opet uzletim. To govori o toj bezuvjetnoj ljubavi. Kada se u ljubavnoj vezi, u tom ljubavnom odnosu stvore neke želje ili neke potrebe ili jedan partner želi ostvariti neku svoju misiju, krenu nam putevi u sasvim različitim smjerovima i onda nam je potrebno da nas partner podržava nesebično, bezuvjetno. Znači da nam dadne slobodu da letimo, da možemo isletjeti i opet uzletjeti. Znači jednostavno odemo, vratimo se, da nam pomogne da raširimo krila kad je to potrebno. To su te bezuvjetne ljubavi. Kad možemo nešto napraviti isto onako kao kad smo sami i odlučimo odraditi nešto u svom životu, znači da to je neko stvaranje, da li su to putovanja, da li su, i kad nam taj partner jednostavno nije prepreka, nego nam je podrška. Bezuvjetno je, znači kada taj partner ne razmišlja a šta ako ostane sam, nego bude podrška partneru, partnerici, da jednostavno raširi krila i da ide, da stvara, da kreira, da li će se vratiti. Nesebičnost je u tome, nije bitno šta će se desiti na tom putu. Obično smo mi ljubomorni, ta ljubomora nam zna napraviti jako, jako puno prepreka. Šta će se desiti kad ode, da li će nekoga sresti, da li će, jednostavno i ne mora nekoga sresti, da li će se svidjeti neki novi kraj, neka nova sredina gdje ta duša želi ostati. Ova druga osoba ne želi, znači drugi partner. I naravno da onda dolazi do razilaženja. Ali kada mi nesebično dajemo podršku osobi koju volimo, koja je uz nas, ta osoba slobodno donosi odluke, slobodno raste i jednostavno slobodno ide dalje otkrivati sebe. Prati me, motri me, voli me, ne zaustavljaj me. To je to u onoj, znači, bezuvjetnom davanju ljubavi. I ljubavi u kojoj je nas neće sputavati ona sumnja šta će biti. Obično osobe kažu, joj, ali to će nas razdvojiti, mi ćemo se razići. Dobro, možemo se razići, možemo se razdvojiti. Svatko ide na svoju stranu, ali to su te bezuvjetne ljubavi koje će uvijek ostati i koje nas neće zadržavati. To su te srodne duše koje
su se srele i jedna drugu podržavaju. Kad sretem tako tu ljubav, rijetko je sresti tako bezuvjetnu ljubav. Jednom prilikom jedna moja klijentica, to je bilo prije nekoliko godina, ima dosta godina, i dolazila je kod mene, pričala sam joj o ljubavi, ona je onako negdje u braku je, ima neku drugu vezu, ona voli, nije pronašla sebe, jednostavno nije pronašla sebe. I slušajući mene kako pričam o ljubavi, i stalno, valjda, ponavljam, ne znam, dajem savjete, pričam kako se treba voljeti. Znači, ona je uz mene rasla u toj ljubavi, znala je da volim pričati o ljubavi. I jedan put, jednom nazvala me je, kako sam uvijek ja za moje klijente spremna, jel, makar popričati dvije, tri riječi, taj put sam joj rekla, joj, molim te, nemoj se ljutiti, ali konačno ovo je dan za mene, ja i moj dragi, idemo danas negdje, na plažu, idem uz našu obalu, idem malo baš se posvetiti nama, sebi. I ona se nasmijala, ja baš se nasmijala, onako iznenađeno, i kaže, znaš li ti zašto sam ja tebe nazvala? Zašto? Pa upravo zato da te pitam, kako mi možeš pričati o ljubavi ako si sama i ne znaš što je ljubav? Ja sam stala i rekla sam joj, ne moram pričati o sebi, čak mogu biti i sama, ali osobe koje vjeruju da postoji srodna duša, bezuvjetna ljubav, čista, iskrena ljubav, oni će i doživjeti tu ljubav. I kad doživimo upravo tu nesebičnu ljubav, tu prekrasnu ljubav koja nam širi krila, koja jednostavno nam je podrška da uzletimo, da stvaramo, partner koji nas podržava i koji nas baš nesebično i bezuvjetno voli, onda možemo pričati o ljubavi. A ljubav je baš moja tema koja traje. I o svemu što pričam uključujem ljubav. Čak i ako mi se dešavaju neke životne situacije koje će me ili razljutiti, u meni je uvijek ljubav. Prema svakoj osobi osjećam iskrenu ljubav. I kad sam ljuta, ja osjećam ljubav prema toj osobi, iako su me naljutili. Ali ljubav, partnerske veze, bezuvjetne ljubavi su prekrasne i divne. I nikada se nemojte pitati, ali zašto ta srodna duša jednostavno odlazi od mene? Zato što srodne duše, vjerovali ili ne, malo koje ostanu skupa cijeli svoj život. One se susretnu, budu skupa, odrade svoju misiju, bit će koliko treba biti i jednostavno svatko ode na svoju stranu. Međutim, te veze nikada ne prestaju onako da je skroz rez. Te osobe mogu ostati prijatelji, jako dobri prijatelji, uživati svako u sreći od onog drugoga. Bez obzira koliko ima malo tuge i koliko se tuge osjeti, znači onako u srcu kad ono osjetite, joj, ja sam volio. To je zemaljski i to je sasvim normalno, jer mi smo samo ljudi, mi nismo duhovna bića bez krila, nego smo zemaljski i sasvim je normalno da u toj ljubavi osjetimo i patnju i da osjetimo
neko žaljenje i čežnju da vidimo tu osobu, ali i da nam se pruži prilika opet, da li bismo bili skupa, vjerojatno nitko, ni jedan ni drugi ne bi htjeli, ali bi ljubav bila beskrajna i beskonačna. Eto, to su te bezuvjetne ljubavi. U stvari, to su, kad pričamo o bezuvjetnoj ljubavi, sada ću se isto nadovezati. Bezuvjetne ljubavi, kad kažemo to, samo može roditelj bezuvjetno voljeti svoje dijete. Možemo mi voljeti i partnera. Znači, partnera, partnericu, bez obzira na kraj veze, prekid braka, ne znači ako prekidamo vezu da ne volimo. Ima gdje prestaje ljubav, jednostavno ljubavi više nema. Ali ima, znači, osobe koje se definitivno ne slažu i jedna odluči da će izaći iz te veze jer je taj druga partner je ili partnerica sputava, osjeća se ograničeno i jednostavno želi otići, ali ne znači da je nestala ljubav koju osjeća prema njoj. Onda ima isto tako gdje partneri naprave svašta, možda rade neke kriminalne radnje ili tako nešto i odluče se povući iz te veze. Ali ne mora značiti da će nestati ljubav u srcu. Mi možemo voljeti tu osobu, ali jednostavno ne želimo biti skupa, znači ne želimo biti u ljubavnoj vezi ili u bračnoj vezi. Tako, to su te bezuvjetne ljubavi. Vrlo je rijetko naći bezuvjetnu ljubav, znači voljeti toliko nekoga. Možemo, lakše je suočiti se sa nekom opsjednutom vezom, opsjednutom ljubavi, znači kad smo opsjednuti sa nekom osobom, nego bezuvjetno voljeti. Ali ljubav srodnih duša, mislim u partnerskim vezama, ljubavnim vezama, jer srodne duše mogu biti roditelj dijete, mogu biti prijatelji, mogu biti ljubavne veze. Znači, te srodne duše su uz nas, ali kad su ljubavne veze u pitanju, srodne duše, to pogotovo možete naći, sresti te srodne duše koje rastu skupa u mladosti. To su prekrasne ljubavi. Traju po 5, 6, 7 godina. Znači, tu je srednja škola, pa onda fakulteti, skupa druženja, sve i odjedan put ta veza prekine se. Jednostavno, jedan od partnera odluči kao da će pobliže, želi izaći iz te veze. To znači da su jednostavno te dvije duše rasle skupa. Oni su čuvali jedno drugo, uvijek su jedno drugom bili podrška, dok su u toj mladosti tražili sebe i onda idu dalje. Ne znači da neće naići isto, znači na neku srodnu dušu s kojom će nastaviti rasti, koja će, osoba koja će ih podržavati, i to može ići tako i dok smo živi, znači da sretnemo neku srodnu dušu koja nam pomaže da rastemo. I sve su te veze jako lijepe veze. To su jako lijepi odnosi, ali imaju i svoj kraj. Međutim, ima i prekrasnih srodnih duša koje do smrti ostaju skupa. Do smrti. Znači, to je baš ono kada se nađu te dvije osobe i zajedno rastu u istom smjeru. Naprotiv, zna biti, na primjer, partneri u mladosti i hodaju, zabavljaju se. Tu može biti ili kod uspješnih poslovnih muškaraca ili umjetnika. I onda
imaju suprugu koja ih uvijek podržava. Znate ono kad su nam roditelji podrška u životu, oni su tu, oni će nas, oni nas školuju sve, ali dođe jedan moment kada se dalje ne ide. Ili idi, radi, zaposli se, nešto stvara i ne mogu više tako. I onda obično znamo sresti partnera, partnericu koji će biti uz nas, koji će nas bodriti, koji će nam raširiti krila, koji će nam dati slobodu da možemo stvarati, možemo se izražavati kroz umjetnost, možemo kroz neke druge svoje poslove. Znači, stvaramo uz partnera koji nam je podrška. I to je prekrasno. To je prekrasno. Te duše ostaju stvarno do kraja života, ostaju skupa. Bilo šta da se desi, oni se razumiju i ne traže greške, ne traže mane, ne traže, ne postavljaju pitanja zašto, kako, zbog čega, kao u ovim stihovima. Pokaži mi zašto. Ne pitaj me zašto, ali pokaži mi zašto. Dragi moji, postoje prekrasne ljubavne priče, svih mi možemo doživjeti, ali obično te prekrasne priče znaju i završiti. Znači, samo partnerske veze mogu ostati tokom života, jer to su partnerstva iz obiteljskih razloga. Ali te prekrasne priče koje imaju i krajeve, one su prekrasne. I to su duše koje su stvarale skupa i koje se, sigurna sam, uvijek vole. Ta ljubav nikada, nikada neće prestati. To je ljubav u koju se ne sumnja, to je ljubav u koju se vjeruje. Znači, kad se raziđemo, tamo da nađemo i neke druge veze, upoznamo neke druge ljude, ali mi smo sigurni da smo bili voljeni i da nikada nismo bili prevareni. To su te prave ljubavi. Živite u ljubavi, vjerujte u ljubav i dadnite svojim partnerima slobodu. Vjerujte. Lijepi anđelski pozdrav, živite s ljubavi.